Super! Dođe Zagorac u Kanadu sjeć drva, radi u šumi i da mu poslodavac jedno područje da posjeće i vrlo brzo u rekordnom roku ovaj to obavi. Kaže, pa jesi gotov? Kaže, 7 po 2. Dobro, ajde sad ću ti dati malo veće da vidimo kako će ti ići. Dođe ovaj opet Zagorac u rekordnom roku. Pita poslodavac šta je bilo, jesi gotov? Kaže, gotovo. Kako gotovo? Pa kaže, 7 po 2. Hajde, daću ti sutra još veće da vidimo kako će. Damo ovaj još veće, ovaj brzo dođe opet u rekordnom roku. Pa gdje si, kaže, kaže šta je, gotovo? Kaže, gotovo, 7 po 2. Pa čoveče, ne mogu vjerovat. Pa kaže, gdje si ti tako dobro naučio ta drva sjeći? Tako brzo i to sve. Kaže, Zagorac, u Sahari sam naučio. Kaže, kako čovjek će u Sahari, nema drva? A 7 po 2. Super!